poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji kulturaši koji su ovdje u dvorani, draga publika, evo srdačno vas pozdravljam i zaželim vam biti dobrodošlicu na prezentacijski koncert polaznika tradicijskih plesova i pjesama Dinarske zone. Dakle, kao što znate, već četvrtu godinu za redom gradsko kulturno učilište organizira ovaj vrlo vrijedan seminar, a sve to ćete vidjeti zahvaljujući našim dragim predavačima, to je doktor znanosti gospodin Joško Čaleta i gospodin Miroslav Bagur, te naša draga prijateljica i asistentica u ovom programu, gospođica, odnosno, pardon, sad je Franka Kesić. Evo ga, ja vas molim. Svake godine imamo sve više i više polaznika, što nam je izuzetno drago. Dakle, ove godine imamo ukupno 137 polaznika, što iz domicilnih, znači društva ovdje iz Ličko-senjske županije, zatim iz cijele Republike Hrvatske i iz inozemstva. Moje će se jedan veliki pjesak za našim pjesak. Od mene za sada toliko, a riječ pretpuštam našim dragim predavačima. Izvolite. Thank you.
20 godina kad
pratim ovaj kraj i događanja na ovoj kulturnoj sceni, puno se toga dogodilo, puno toga dobro da se dogodilo. Ne znam kako je kod vas u politici, ali vrate u folkloru je vrh. Dakle, šta se događa? Događa se da mladi preuzimaju stvar i ne samo da preuzimaju i kopiraju, nego rade čuda. Rade čuda jer se zajedno u svojim zajednicama, sa svojim starijima, zajednički se prisjećaju kako je to nekad bilo i to rekonstruiraju na vrhunski način. Jedno društvo koje nam se predstavilo, nama i našim polaznicima, bilo je društvo i široke kugle, pa će oni predstaviti svoje repertoare. Moj će ovan doći.
ove godine opet imali smo jedno novo znači proširili smo te granice našeg dinarskog areala istraživanja i opet smo imali jedan pomoć, kako mi kažemo među nama. Dakle, naš gospodin Vido Pagur je rano počeo istraživanjima. Dakle, tamo kraj 60. godina on je već snimao i istraživao i postavio jednu istočnu predstavljaju koja se do sad stigla izgleda po svijetu 50.000 različitih kombinacija. A ono je pravo, kad vas majite ruči, vidit ćete u dva dijela, prvi dio istočne zapadne Hercegovine, ćemo vam predstaviti sad, i drugi dio u su poslu. Moram još naglasiti. Zapadna Hercegovina je područje gdje ljudi misle kao tamo nema krančica. Ja sam potrošio pola života hodajući tamo i našao bezbroj lijepih stvari. I sretan sam što sam danas imao prihod i ovaj dan naučiti te ove prave ljude stvari iz teo kraja. Teo posljedno za sve.
zapis. Onda ja te zapise nađem i sredim, pa ja šaljem Milu. A onda on to sve nauči njih pjevat. Ja ih naučim plesat, ali vidite, ja prvi put u životu sam ovo sad doživio pravo uživo, zato što su svi oni ljudi koji su ovo ovako plesali u polu, davno umrli. I ovo se zaboravilo i više se ne prakticira. Ali evo sada je to na neki način bolno porođeno, zahvaljujući ovoj divnoj pjesmi, ovim divnim ljudima i ovoj hvala. Evo. Svako malo u medijima ćete vidjeti nešto kao se kunemo u našu baštinu, kao nešto da nas je nešto zaštitio i to sve skupa. Pa eto i mi smo se potrudili na neke od tih pjevanja koje je svijet prepoznao kao ugrožene, kao nešto što je slabo vrijedno spomena na svjetskoj razini, da prikažemo vama. Mala muška skupina će vam prikazati nekoliko pjevanja, to će biti jedno putničko pjevanje iz Južne Hrvatske, znači Hercegovina, opet taj dio, je tamo, može. A onda iza toga ćemo mi jedno ocjenje iz Ravne Kvartara, je tako dečki, i završit ćemo sa ovikama vašim, hvala Bogu. Yeah, yeah, yeah.
E, ostali smo na druži drugi dio ne Hercegovine. Vido, prijuzno, da ja govorim ovdje. Znači, trusa, trusa je taj njihov, taj plec koji oni najčešće usitno udaraju po vozu. Prije je to bilo po gumima, po kamenu i po prašini, danas je po asfaltu i po pozornim samom. Dobro, da se svi skupe, ja ću pričati vas. Jednom sam putovao, to sam njima pričao, jednom nisam putovao, nego sam pješačio iz jednog lijepog mjesta, zove se Kravica, gdje Trenirat ima svoje dijete Slapove i tamo mjesto gdje smo išli na kupat. Davno je to bilo pred više od 30 godina. I vraćaju se, prolazim između dva zaseoka, tamo Pijača, Slivica. I onda, na jednom nekom pustom mjestu gdje se križaju putevi, ledina. I na toj ledini ljudi se skupljaju. I tako, nema nekog razloga, niti je krčma, niti je nikakvo naselje, nikoga nema, samo ljudi dolaze. Pitam ja što će biti. Kažu oni ovako, večeras se ovdje kolo i ljudi se skupljaju iz okolnih sela. I ja koji sam bio uvijek inficiran tim, tom tradicijom, ja rekao, ovdje ja moram ostati. I onda sam ja bio tu i gledao to kolo. I tada su meni ljudi rekli ovako, ovo mora biti, na ledini se pleše tako da se čuje u drugo selo. Prema tome, oni kad plešu truse, to mora biti trusa prava. Mogla već da su mnogi naučili baš pravo ono kako treba. Evo, oni će napraviti dva kola kako ide, kako su dovoljni. I kako je u narodu bilo. Jedno kolo je živi svoj život, drugo kolo živi svoj život i u svakom kolu ima prvi koji naređuje, koga slušaju i onda naravno uvijek nastoje biti jači od onih drugih. Tu je odmah nastane neko natjecanje među njima i tako. Evo sada nekoliko različitih trusa, ja sam ih zabilježio nego oko 200, jer mi smo naučili jedno 10. Pjevanje koje su nekada pjevali pjevači u karavanama, zapravo nisu bili pjevači,
nego to su bili prvi izadnji u karavan. Kada bi jedan drugoga dozivali, hej, mate, je li u tebe sve u redu? Ovo je to, jer to je bio jedini način dogovaranja. To putničko pjevanje je izgubilo svoju funkciju, nema karavana. E, onda je to putničko pjevanje postalo svečano pjevanje koje se pjevalo na svadbama i krštenjima, na važnim događajima. I tako pomalo se i zaboravio. Ali onda, evo vidite, imamo sreću i dvoje ovako mladi ljudi nauče nešto što je kao recimo bilo osuđeno na smrt, na propast. Ali evo, ipak nije, jer s njima će živjeti dalje. Jedno dijete malo
Dabri. Jaci. Biži.
Do
klasu busato, a drsu drsato. Na klasu klasato i snasu snasato. Na gulu stovu toru rok, u kući puna vreća, a na srcu dobra sreća. A domovna! Evo, san je svakog istraživača da doživi ovakav moment. Kad sam bilježio davno ove pjesme, nisam ni sanjao da će biti ovako izvorno. Thank you.
Thank you.
materijala za odraditi, stoga hvala vam lijepo i laku i ugodnu večer.